Ja ne mogu da vjerujem. Koliko sam ti puta rekla to da uradiš, pa baš si neodgovorna. Neodgovorna? Da, to znači ne biti odgovoran. A što znači biti odgovoran? Odgovornosti su drugačije za svakog pojedinca. Hajde da čujemo šta je to odgovornost za naše vršnjake. Odgovornost predstavlja svijest o sobstvenim dužnostima. Odgovornost je osjećanje obaveza prema nečemu određenom. Kao na primjer? Odgovornost prema roditeljima, biti poslušan, pomagati i poštovati naše upućene, bila bi odgovornost djeci. Smatram da je odgovornost samo drugi oblik savjesti. Zašto? Jer je osoba koja je odgovorna baš takva zato što je savjesna. Navedi nam neki primjer. Recimo, osoba koja nije savjesna u vezi s domaćih zadataka i učenja u školi, samim tim nije ni odgovorna. Po mom mišljenju, najlepša vrsta odgovornosti je odgovornost prema sebi, jer biti odgovoran prema sebi nije ni malo lako. Reci nam, šta podrazumijeva taj pojam? Ako je neko odgovoran prema sebi, on preuzima odgovornost za svoje ponašanje, svoje emocije, odluke, bira u kojem pravcu će usmjeriti svoje vrijeme i šta želi da ostvari u životu. Odgovornost je vrlina koju moraju imati svi koji su sebi postavili određeni životni cilj. U životu se stvari postižu samo napornim trudom i radom. Kao najbolji primjer odgovornosti uzet ćemo naučnog čuvenog Alberta Einsteina. Thank you.
dobiti radni odgovor. Da, ko zna, možda ćemo se i mi negdje u budućnosti proslaviti zahvaljujući našu odgovornost. Dragi moji, uvijek dajte svoj maksimum i budite odgovorni. Baš kao što kaže Maša, možda će nam se to negdje u životu isplatiti jer cijena veličine karaktera neke osobe je odgovornost.